to neko nacrta, što je udruženo, je li sve funkcionira? Sve. Po njemu ne. A što to ne funkcionira? Državno odvjetništvo funkcionira, policija funkcionira, sudovi funkcioniraju, gospodarstvo funkcionira, država funkcionira, da, što je ugroženo? Predsjednik Milanović u proceduri odabira glavnog državnog odvjetnika nema niti jednu zakonsku ovlast. On tu ne postoji. Kao što je on rekao pri odabiru predsjednika Vrhovnog suda da vlada ne postoji. Sjećate se toga? Dakle, čovjek je silovao protuzakonito i predlagao gospođu Đurđević protuzakonito u potpunosti, slao pisma zastupnicima. Ja recimo sada očekujem sutra jedno, pišem ti pismo svim zastupnicima u Saboru. Garantiram da će se to dogoditi, vi ste to najavili. Ja vidim da on prepisuje ovo što ga vi pitate, ali to je sve u redu. Dakle, nema nikakvog razloga da sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost, jer to nije u njegovoj nadležnosti. Transparentnost procesa, Državno odvjetničko vijeće pripremilo proces, sukladno zakonu, u dan. Mjesec dana mogu se javiti kogod je htio. Javili su ovi koji su se javili. Sabor održao razgovor. Vidjeli programe, vidjeli životopise, imali povjerenstvo, dali prijedlog. Ovo što se sada zbiva je pokušaj političkog udara, političkih oponenata vlade, da se čovjek kojeg smo predložili ne izabere. Znači, moramo znati o čemu mi govorimo. Mi ovdje ništa ne govorimo o nekoj etici i moralu. Mi govorimo o političkom udaru dijela aktera u Hrvatskoj koji žele srušiti prijedlog vlade. To je vježba o kojoj se mi sada govorimo. Kakva je sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost? U vezi čega? Što je ugroženo? Ništa. Dobro, ja vjerujem da ćete složiti da je za